Dobar večer. Oduševila me danas moja uvažena kolegica Sanja Modrić. Pročitao sam njen komentar na Telegramu. Pa evo samo dio toga komentara kao uvod u večerašnju emisiju. Osvrnula se na posjet hrvatske i europske elite granici između Grčke i Turske, koju migranti opsjedaju već određeno vrijeme i ne uspijevaju prijeći na područje Europske unije, a više se ne mogu vratiti ni u Tursku jer su ih zatvorili jedni i drugi. I sad su na ničijoj zemlji negdje između. Kaže Sanja Modrić, slušajući otvrdle i prejedene pripadnike tog našeg zajedničkog europskog dvora, kako gadljivo drobe i metiljaju o migrantskoj krizi, a s njima i našeg uznositog premijera Plenkovića, pitamo se kako nam je uspjelo toliko zastraniti da svoju djecu pogrešno odgajamo na bajkama i evanđeljima, učeći ih da svaki čovjek ima pravo živjeti mirno i sigurno i da ćeš onoga tko pati poželiti pružiti mu ruku i komad kruha. Možda i patetično, ali poznavajući Sanju znam da nije tako napisala, nego je upravo prenijela ono što osjeća i ono što osjećamo vjerojatno svi mi, a što je povezano s tim nekim dubokim osjećajem sramote i stida, jer mi ipak pripadamo, kažu, najrazvijenijem dijelu svijeta i kulturno i po nekim civilizacijskim standardima, ljudskim pravima i tako dalje. Meni nasuprot večeras je Leila Šehić-Relić, inače dugogodišnja izvršna direktorica Osječkog volonterskog centra, a od prije 3,5 mjeseca i predsjednica Europskog volonterskog centra, koja puno putuje, sreće različite ljude, kulture i vrlo je mjerodavna govoriti na ovu i slične teme. Gospođo Šehić-Relić, dobro večer. Dobro večer vama i svim gledateljicama, gledateljima. Bili ste nedavno i u Turskoj, bili ste prošli tjedan u Brislu. Povezujete kulture? Povezujem kulture i u tome zapravo uživam. Mislim da je to jako važno, da je to pitanje budućnosti, mirne budućnosti. Dijelite li sa Sanjom Modrić ova stajališta? Pa u velikoj mjeri. Ja mislim da se sad usled šume priče o politici izgubio čovjek opet. I zapravo gdje nestao Rijeci, opet? U Rijeci izbilice koje gledamo ne vidimo čovjeka. I to je za mene ovako možda najstrašnije što se zapravo u ovom trenutku događa. Ovo je vrlo složeno pitanje. Bez sumnje, politički, geopolitički, društveno, humanitarno pitanje na koje možemo gledati iz različitih diskursa, o njemu možemo razgovarati. Nema jednog rješenja, sigurno je vrlo kompleksno. Ja se prije svega bavim ovim humanim i o njemu mogu najviše govoriti, ali ponešto iz nekog svog ovako opće spoznaje mogu nešto reći o tome kako vidim moguća rješenja. I kažem, evo, čini mi se da u ovom trenutku smo izgubili čovjeka. Puno svi govore o solidarnosti, ali daleko drugačije nego što smo to govorili 2015. kad je ovaj prvi val izbjeglica i migranata zapravo prošao ili došao u Europu. Nekako, ovo što je Sanja spominjala, čini se da su političari u ovom trenutku prije svega otišli u Grčku izraziti solidarnost jedni drugima, odnosno Grcima u zaštiti granice. Ja mislim da solidarnost koja je postala u Europskoj uniji od 2015. je jedna važna tema i ušla u jedan javni diskurs, nije ta vrsta solidarnost. Dakle, nismo to imali na umu kad smo nekako svi, civilno društvo, europske institucije, tu solidarnost u konačnici izjedrili kao važnu. Uostalom, u to vrijeme smo započeli i kasnije osnovali Europske snage solidarnost koje su zamijenile Europsku volontersku službu. Znači, solidarnost je u tom trenutku bila doista važna, ali kao solidarnost sa onim koje je u nevolji. I to ne kao iskaz samo pomoći onome koje je u nevolji. Dakle, onome koje je gladan nećete samo dati hranu i proći pored njega, nego ćete sjesti, podijeliti taj obrok, pomoći mu da ustane i izvesti ga tamo gdje će mu biti bolje. Zanimljiva je ta slika koja se događa tamo na grčko-turskoj granici. Naime, europska elita predvođena, kako je Sanja naziva, plastificiranom birokratkinjom Ursulom von der Leyen,
hoda s ove strane žice i gleda izbjeglice kao životinje u zoološkom vrtu s druge strane žice. Ovi su uglađeni u svilenim kravatama i mašnicama, s markiranim satovima na rukama, svježe obrijani ili sa svježim frizuricama, a oni preznojeni, neokupani, blatnjavi i gladni. Ok, možda više nisu gladni jer je Crveni križ se uključio i slične organizacije koje ih sad obskrbljuju, imaju nešto šatora već tamo, ali to je hiperprivremeno rješenje. Mislim da sam baš danas u informativnom programu negdje vidio jednu dostojanstvenu ženu, muslimanku umotanu u maramu sa djetetom, koja kaže da više uopće ne želi ići u Europsku uniju, da se ne želi vratiti ni u Tursku, da želi ići u svoju domovinu kako god joj bude i što god tamo našla, da je ovo ispod svakog dostojanstva što im se događa, jer to nije stoka. To nisu ni ljudi bez duše i bez kulture i bez samodostojanstva, nego strašno je gledati takve izjave, slušati i papu, Svetog Oca, papu Franju, što govori i kako poziva na kršćanske vrijednosti i kako se mi toga odričemo u primjeni, a kako smo glasni kada govorimo o evropskoj kršćanskoj kulturi i tradiciji. Da, pa to je nekako upravo ovo što sam zapravo na samom početku rekla. I papa je zapravo jako puno napravio, ja bih rekla, i u onom valu 2015. godine da nekako približi nam lice čovjeka ispod identiteta izbjeglice ili migranta. Jer mi najčešće imamo etiketu koju stavimo i onda teško vidimo zapravo što je to iza ljudi. Ja kroz sve ovo vrijeme što sam radila s ljudima i s izbjeglicama posebno puno, sam naučila da je zapravo uvijek važnije ono što o čovjeku ne znate nego što znate. Jer je toga puno više. Uglavnom, osim ako vam nije dobar prijatelj. I da zapravo ljudima ne možemo suditi na temelju toga što samo odakle su, recimo, vrlo često sad čujete, pa to se ne radi zapravo s Sirijcima u ovom sad valu, pa bi to trebalo biti opravdanje zašto se postupa ovako kako se postupa. Kao drugi nisu toliko moguće ugroženi. Moguće je. Dakle, ovo sve što se govori, ja nemam razloga ne vjerovati podacima. Dakle, podacima treba vjerovati. Ukoliko su točni, ukoliko se njima nitko ne manipulira, ali to je nevažno ako stavimo to u kontekst činjenice da Europa sa svim resursima s kojima raspolaže, sa svom spoznajom koju mi danas imamo o svemu, o društvu, o čovjeku, pa i o ratovima i o posljedicama ratova i klimatskih promjena i sredine iz koje ti ljudi uglavnom odlaze, da Europa nije bila sposobna za sve ovo vrijeme. 5 godina. Za sve ovo vrijeme, zapravo prije svega diplomatskim naporima, mirovnom diplomacijom, utjecati na stanje u Siriji i uopće postići neki bolji i kvalitetni dogovor za ove ljude. A onda i kad vam dođu pred vrata, zapravo nisu u mogućnosti osigurati neki bolji humanitarni odgovor. Jer nije niti ovo nova situacija. Mi imamo situaciju sa Bosnom i Hercegovinom koja je daleko ispod ljudskog dostojanstva. Ovo je kampu Vučijaku koji je zapravo dugo vremena tamo postojao. Napokon zatvoren. Doista svi, ja nisam osobno bila, ali sve moje kolege, kolegice, brojni novinari su o tome pisali kao doista o mjestu u kojem su ljudi živjeli ispod razine svakog dostojanstva. Tako da je teško je doista povjerovati da mi nismo bili u stanju osigurati nekakav humanitarni odgovor. A da ne govorimo o činjenici da Europa ovo pitanje zapravo cijelo vrijeme stavlja pod tepih, da su naravno druga pitanja poput Brexita i klimatskih promjena, koje je pitanje koje je jako važno i vrijedno i u tom smislu Europa pristupa nekim novim strategijama, ali je zasjenilo zapravo pitanje migracija, koje je sve vrijeme bilo tu, ono nije nestalo, niti će vjerojatno nestati. Ima toliko zaposlenika u Europskoj uniji da je mogao neko se baviti i time, nisu svi morali Brexitom se baviti, ne? Znači, toliko je civilno društvo pa i veliki broj europarlamentaraca zapravo govori o tome da je Europi potreban i novi sustav azila, dakle treba ga preispitati, i zajednička politika migracija i u konačnici nekakav zajednički okvir za
dakle, useljavanje ljudi, migracijska politika kako imaju Amerika, Australija, dakle, moguće je da Evropa ima nešto, neki pandam zelenoj karti kao što to. Mi smo prvi na udaru praktički. Ima je Amerika. Ja mislim da ukoliko ljudima ne osiguramo legalne puteve kako mogu u Evropu doći, uvijek ćemo završiti na istoj ovoj situaciji. Dakle, potrebno je razgovarati o više vrsta legalnih puteva kojima ljudi mogu doći u Evropu. Jedno od tih su i određeni humanitarni putevi i humanitarni okvir. Može se raditi o nekim vrstama humanitarnih viza. Dakle, postoje opcije, nemoguće je da do njih ne možemo zajednički doći. Je li UN zakazao isto u smislu zbrinjavanja izbjeglica, kako ih neutralno zovu migranata, po onome što oni rade, migriraju, a ne po onome što su, što je uzrok njihovih migracija. Kad se kaže izbjeglica, to znači da on od nečeg bježi. I tu se opisuje, taj izraz migrant je tako zgodno smišljen kako bi mu se oduzela kvalifikacija razloga zbog kojeg ljudi sele. Pa i to i ovo ilegalne migracije. I olakšala duša o njima ne brinemo. Dakle, o izbjeglicama je puno teže ne brinuti, imat ćemo veću grižnju savjesti nego nekima koji se samo kreću, migriraju. Da, ako čovjeka proglasimo ilegalnim, nekako daje nam opravdanje za ovo postupanje. Ja mislim da doista nikakva etiketa nam neće dati opravdanje da ostavimo djecu pod vedrim nebom. Dakle, ja stvarno mislim da to nije moguće. To radi se o nenaoružanim ljudima. Vi samo kad vidite ove slike teškog naoružanja koje se sada tamo nalazi i grupe ljudi potpuno naravno nezaštićenih, već u tom ogromnom disbalansu moći vidite da nešto tu nije u redu. Bez ikakve sumnje ljudi su izmanipulirani. I s ljudima se očito trguje, ne sad prvi put, već kod prvog dogovora oko sprečavanja, dakle, Turska je za uzvrat, dakle, što drži za obećanje, tako, za obećanje da će dobiti određenu financijsku podršku, obećala da će zadržati izbjeglice. Da, mi smo kao Europska unija platili za njih ne znam koliko milijardi eura ili nismo sve platili, navodno što smo dogovorili s Erdoganom, kao što azilu za pse plaćamo, zbrinjavanje pasa i onda mislimo da su ti psi prestali biti naš problem. A nismo se bunili nešto ni protiv eutanazije, kako je opet zgodan izraz. Umjesto tamanjenja ili likvidacije tih istih pasa, nakon, ne znam, ako se u roku nekom mjesec, dva ne pronađu udomitelje, onda idu na opet jedan poetičan izraz uspavljivanje. Da. To je razlika, recimo, da ove još ne uspavljujemo, a pse uspavljujemo, ali s obzirom na to koliko nas je na zemlji sve više, sad 7,5 milijardi kažu, pa na zakon ponude i potražnje, recimo, ponuda ljudi je prevelika na ovom planetu, to znači da je cijena mala svakog pojedinca i da bi se moglo neko dogledno vrijeme primijeniti taj recept u smanjivanju broja. Pa ja zapravo vidim da, i to je ono što zabrinjava, je da ljudima upravlja strah zapravo od najezde, izbjeglica koje se kulturno razlikuju od nas. Dakle, puno se manipulira, puno je tu lažnih informacija koje naravno, kojih je uvijek bilo, ali danas puno brže putuju zbog ovog globalne povezanosti, interneta, društvenih mreža i tako. I onda još ako imate grupe koje svjesno s time manipuliraju, onda uvijek dobijemo taj strah naslonjen na predrasude. Onda potencijalno uvijek možemo dobiti zapravo i ozbiljan sukob. Zato se meni čini jako važnim da evropska diplomacija, ako ikako moguće, se reafirmira. Jer ona je u svijetu uvijek bila zapravo pojam, a sad mi se nekako ne čini da u ovom trenutku pokazuju vrlo visoku razinu diplomatskog kapaciteta. Ja se nadam da će me razuvjeriti, evo nekako mi se čini. Jer ja mislim da bi građanima puno lakše bilo. Ali ne samo u ovom situaciji, ako vi vidite da imate lidere koji svijet vide nešto šire od granice da. Grčke. Ja. U stvari, diplomatskim naporima bi se trebale obustaviti borbene aktivnosti, recimo, naravno, u Siriji, naravno. U Afganistanu. Eto, se drži nekakav prividan mir.
ali dok se ne uspostavi u istinu nekakav čvršći mir koji se može nečim zajamčiti, ne možemo očekivati da će se ljudi tamo slobodno vraćati, osim ovi koji su ovoliko ogorčeni kao ova žena malo prije spomenuta, koja je rekla da je to, da je to takav udar na njihovo ljudsko dostojanstvo da ona više ne želi ići uopće u Europsku uniju, da toliko se razočarala. Mi u stvari nismo ni svjesni kolike posljedice ćemo imati od takvog odnosa, jer ova situacija s migrantima nas je razgolitila kao onako u pravom jednom realnom svjetlu tko smo, što smo, kakvi smo, i skinula svu onu pozlatu od nekih civilizacijskih vrijednosti i standarda kojima se busamo kao najrazvijeniji dio svijeta. Pa ja imam malo više vjere nekako, možda zato što se ja krećem među ljudima koji predstavljaju ovu za mene nekako dobru stranu ove priče. Krećem se puno među ljudima i organizacijama koji su upravo bili u prvim redovima i u ovom prethodnom valu izbjeglica, u konačnici i u ono vrijeme kad smo mi bili izbjeglice. I koji prema tome imaju, dakle, prije svega vrlo široke obzore, vrlo veliku dozu upravo svijesti o tome da je ljudima koji su u jednom trenutku dobili taj identitet izbjeglice zapravo važno spasti dostojanstvo, da se tako pokazuje solidarnost i da nitko nije samo to, nije nitko samo izbjeglica. Jel? Da, puno drugih identiteta. I ja zapravo puno surađujem s ljudima koji rade ozbiljne stvari na integraciji ovih izbjeglica koji su došli. Rade sjajne stvari, gledam vrlo uspješne priče. Tako da ja mislim da u Europi ima potencijal. Nevolja Europe, koja se pomalo vidi u ovom što ste pročitali, što je Sanja opisala, je upravo taj disbalans ili raskorak između administracije i onoga što se događa, rekli bismo, u zajednicama. Administracija u koja se distancirala ex katedra od života i postala samom sebi svrhom. To će biti veliki izazov za budućnost Europe, jer evidentno je ne postoje mehanizmi koji će građanima dozvoliti bolje sudjelovanje u donošenju odluka o budućnosti Europe. Odnosno, Europska unija je jako dobro izgradila svoje institucije, doista dobro, ali je pitanje kako izgrađujemo europsko društvo. Ako hoćemo osjetiti tu zajedništvo i osjetiti da je naš europski identitet također važan. To ne znači da će naši drugi identiteti, poput toga da smo mi iz Hrvatske i da je Hrvatska naša država, biti zanemaren ili poništeni. Ali hoće li nam biti važno da smo ipak pripadnici Europe i što mi onda od Europe hoćemo? Ja sam duboko uvjerena da velika većina građana Europe hoće Europu vidjeti velikom, ne samo u smislu ekonomske sile, nego je hoće vidjeti upravo velikom u tome da može biti primjer drugima u svijetu. Pa i prema onda humanosti. Jesmo li bili veliki prije 5 godina kad je Angela Merkel kao najutjecajnija Evropljanka zvala izbjeglice da slobodno dođu u Europsku uniju, da ima mjesta za njih, da nama treba svježe krvi, mladih, posebno stručnih ljudi, jer je demografsko stanje u Europi poražavajuće, ne samo u Hrvatskoj. Ovdje je još gore, naravno, zato što ne samo da nam je natalitet u negativnom dijelu, dakle da se rađa puno manje nego što umire, nego i još mnogi iseljavaju, što za razvijene europske zemlje nije takav problem, premda i tamo ima tog i takvog iseljavanja. Da. Ali Merkelica je htjela prije 5 godina upravo tim migrantima popuniti prazna mjesta u Njemačkoj i ostalim europskim zemljama i nadomjestiti taj nedostatak prirodnog prirasta. Ali je sad politika potpuno drugačija. Je istina, ja bih samo dodala, ali i ona je to napravila na jedan dobar način pozivajući upravo solidarnost, na multikulturalnost, na integraciju uz zaštitu razlika, kulturnih razlika. I tako ona je tada uspjela doista artikulirati i poslati vrlo pozitivne poruke za društvo. I što se promijenilo? Pa mislim, prije svega ni ona više nema tu, ja mislim, taj utjecaj. Pa čini mi se da se Europa sve više zatvara zapravo za i doslovce. Za različitosti, tako. I za ograda, za različitosti. Čekalo se nekako da vidimo hoće li nam izbori evropski nešto novo donijeti. Čini se da nisu puno novog donijeli. Možda je još preuranjeno reći. Vidite da jačaju. Tek uhodavaju, ali
Prvo, ne čini se da su ove zemlje koje su ozbiljno narušile vladavinu prava zapravo snosile ikakve sankcije ili će snositi ozbiljne sankcije. Dakle, Poljska, Mađarska. Da, dakle, Europa nije uspjela ugraditi dovoljno demokratskih osigurača za svoje članice. I to je po meni drugi važan izazov s kojim se mora nositi. Vlasti u zemljama u kojima se narušava vladavina prava jačaju i šire svoj utjecaj na druge zemlje. Mi vidimo kako se približavaju parlamentarni izbori, da su već gotovo svi u predkampanji i da se sve češće pozivaju upravo na primjer Viktora Orbana kao simbola isključivosti i negativnog odnosa prema izbjeglicama i onog tretiranja tih izbjeglica ili da kažem i neutralno migranata kao nekakve skupine ljudi s misijom koja dolazi tiho preuzet Europu i od Europe stvoriti muslimanske zemlje. Tu prije par godina je netko govorio kako su oni biološki potentniji od nas. Navodeći da imaju puno više djece nego Europljani. I uistinu mi smo okrenuti prema poslovnim obvezama, životnom standardu, komforu. Oni ne, oni su još uvijek okrenuti prema potomstvu, imaju više djece i to je ono što se tamo negdje 80-ih govorilo o Albancima u Srbiji i na Kosovu posebno, da će oni svojom hiperproduktivnošću djece jednostavno preuzeti, postati većinski narod ne samo na Kosovu nego i u Južnoj Srbiji i to je bila jedna opća panika. Evo sad se ta ista priča svodi na ulogu migranata koji na taj način žele preuzeti mirno, putem sažaljenja prema njima, empatije naše. Lijepo nam se uvuć kao kukaviće jaje i onda od Europe napraviti islamsku državu. Pa ja mislim kao što smo uvijek imali migracije, uvijek ćemo imati i grupacije ljudi koji će to pokušati iskoristiti za širenje ksenofobije, mržnje prema drugima i tako. To sam već spomenula. Mislim da je upravo to problem kad predrasude i zapravo i vrlo često i potpuno netočne konstrukcije priljepite na strah. To vam onda zapravo jako dobro pogonsko gorivo za mržnju. A onda i za obračunavanje. Tako da oni računaju s tim da će onda svijest ljudi biti na toj razini da će zapravo reći ne vršiti pritisak na vlasti, da se do toga ne dođe. Ja ne vjerujem da se to može zaustaviti. Migracije se ne mogu zaustaviti, ali ih možemo učiniti čovječnijima, humanijima i na dobrobit društva, a ne na šta je to društva. Nema nikakve sumnje, ja doista ne podržavam ni romantičarsku viziju o tome kako će društvo savršeno funkcionirati samo ako mi to javno kažemo. To nije dovoljno. U integraciju treba uložiti puno. Kulturne različitosti su bogatstvo samo onda ako smo ih svjesni i ako ih prigrlimo kao takve i ako ih poštujemo. A ako ne, one postaju točka razdora. I to je, tu dolazimo do odgovornosti autoriteta koji zemlje vode, dakle u ovom slučaju političara, koji onda moraju stati iza toga što žele zapravo podržati u društvu. Hoće li podržati otvoreno društvo koje će otvoreno govoriti i o problemima koje ima, pa ako to i jesu neke moguće kulturološke razlike, ili će im odgovor na to biti ne, mi ćemo zatvoriti vrata. Ja mislim da ako ignoriramo problem, samo ga možemo učiniti zapravo na štetu društva, ne na dobrobit. Ali nema dovoljno razuma. Što se tiče Orbana, pa kako gdje? Što se tiče Orbana, i on ima sada nekoliko ozbiljnih gradova, poput Budimpešte, u kojoj ima opoziciju, u kojoj ima ljude koji su vrlo otvoreni i nisu na tragu njegove politike. Što pokazuje da ima građana i očito spremnih i hrabrih da donesu isto tako neke promjene. Ne vjerujem da je opresija dugoročno održiva. Nigdje, ni u kom slučaju. Kako ste vi doživjeli ove mučne slike nasilja na obalama grčkih otoka na koje izbjeglice stižu u čamcima
prepunim čamcima ljudi i žena s djecom koji ih prekoravaju, zašto su poveli djecu i kakva je to odgovornost koju oni pokazuju prema vlastitoj djeci, kako mogu biti tako neodgovorni prema svojoj djeci pa ih voditi u nepoznato i onda ih odguruju nekakvim dugačkim letvama da ne mogu pristati tim čamcem uopće uz obalu. Ljuljaju taj čamac, riskirajući da netko padne u more. Od te djece, jedno dijete se utopilo neki dan. I onda, meni je to također, ja sam se mogao lakše identificirati s onim sirotim novinarem koji je to sve snimao, pa su ga ovi domoroci išutali pred kamerama i uništili mu te snimke. To pokazuje jednu sliku Europe za kako smo mislili da je prevladana i da pripada nekim prošlim vremenima. Pa teško sam doživljala. Ja to uvijek doživljavam vrlo emotivno jer ja sam u tim cipelama hodala. Ja sam isto bila izbjeglica i prelazila granicu. 2000-te? Ne, 92. godine. 92. Da. Tako da i bilo je sličnih situacija, vrlo sličnih. Dakle, ne toliko različitih koliko bismo pomislili. I ja mislim da je upravo, kako bi rekla, ja uvijek pomislim da ovaj čovjek koji drži taj štap sad zna šta radi. Da li on zna šta on radi? Evo, ja uvijek to pomislim. On je opijen strahom. Da, tako jer je žrtva teorija zavjera. On je, tako je, upravo to. Evo, to je problem. A sad, ja naravno mogu samo pretpostaviti da nitko dijete ne bi vodio ako mu nije velika nužda ili je baš jako izmanipuliran. A opet je onda i u tom slučaju žrtva. Ja mislim da su ovi ljudi žrtve s nekoliko razina, mislim doista. Em su pobjegli iz nekih uvjeta, kako god mi njih okarakterizirali, bilo da ratnih, bilo teških, ekonomskih, klimatskih, kako god. Ili su se čak u krajnjoj liniji ponadali nekom boljem životu. Ne vjerujem da je to nešto što bi opravdalo ovo ponašanje kako smo gledali. Problem je što mnogi nemaju nikakve dokumente kojima mogu dokazati vlastiti identitet. Zašto je nemaju? Koje su vaše informacije? Nemam. Ja doista nemam nikakve informacije. Kažu da su mnogi bacili svoje dokumente u Sredozemno more i da dolaze anonimno. Moguće je i u vrijeme kad 2015. također dobar dio njih nije imao dokumente. Ali meni se nekako čini... Zar je teško poneti osobnu iskaznicu sa sobom? Ja vjerujem da neki dio njih možda doista i nije mogao poneti dokumente. Neki su možda i u tom putu koji je bio stvarno doista dug za neke od njih. Da se oni sami sebe naprave različit osobama bez identiteta, bez imena, prezimena, podrijetla, dolaze kao ljudsko biće koje traži zaštitu i traži ilegalan ulazak u zemlju. Još traže azil koristeći visoke standarde pružanja azila u Europskoj uniji i sad se Europska unija odriče tih visokih standarda i više ni to pravo na azil se ne poštuje kao nekad. Ne poštuje se. Ja mislim, zato sam i rekla da je zapravo potrebno ga redefinirati. Treba vidjeti u kojoj mjeri prije svega postići konsenzus oko nekog zajedničkog europskog sustava azila, ali i dalje mislim da to nije očito jedini način koji ljudi mogu dolaziti u Europu. Kad im osiguramo legalne puteve, onda će se legalno i prijavljivati. I te mogućnosti će biti puno jasnije, drugačije, dolazit će puno humanije, jer ja ne vjerujem da Europa može opstati tako da kaže od danas više nikoga nećemo primiti ovdje. Mislim, sumnjam da. Sumnjam da je to budućnost Europe. Bili ste izbjeglica iz Bosne i Hercegovine. Da. Iz Prijedora. Što se događalo u Prijedoru, u Republici Srpskoj 92. Što vas je ponukalo na... Vrlo teške stvari su se događale. Na odlazak iz grada u kojem ste odrasli. Pa mi smo bili zapravo prisiljeni otići. Mi smo živjeli u strahu 6 mjeseci. Dakle, pod opsadom vojnika tada proglašene Republike Srpske. Moj otac je bio u koncentracijskom logorima Omarska i Manjača. Odveden iz kuće? Da, odveden iz kuće. Nije zarobljen na ratištu? Ne, moj otac je civil, pacifist, nikad nije bio u vojsci, osim u onoj nekad davno kad je bio mlad. Nije čak bio ni pripadnik rezervnog sastavka, pripadnik civilne zaštite, evo tako. Ali je bio ugledni građanin, visoko obrazovan i tako.
Braća, sestre? Brat imao 17 godina, on je bio sa mnom, izašao je sa mnom, mama je ostala. Tako, mi smo eto, bili prisiljeni naći neki način da izađemo iz Prijedora i dođemo u Hrvatsku. Dobro, što je još bilo tako strašno zbog čeg ste odlazili? Ok, zarobili su oca, to je već dovoljno strašno samo po sebi. Mi smo u jednom trenutku posebi. morali iz kuće i otići. Ja sam svojim gradom išla u koloni pod oružjem. Dakle, istom onom ulicom kojom sam do možda prije 2 mjeseca šetala. To je bilo neka moja mladost rana. Kao 20-godišnjakinja, je li? Da, da, kao 20-godišnjakinja. U jednom trenutku je bilo moguće da se mi vratimo u kuću, ali ljudi su konstantno odveđeni u logore i noću nikad ne znate kad će vam neko doći na vrata. Tako. To je bilo doista... Moja mama je nekako obećala mom tati da će ona nas pokušati ipak izvesti van, jer to je bilo vrlo nesigurno. To je bilo vrlo nesigurno. Pa mislim... Što ste radili tad? Ste se bavili nečim? Ste imali posao svoj? Ne, ne. Ne, ništa. Studirali ste što? Ja sam studirala u Sarajevu, ali sam došla kući jer je u Sarajevu zapravo 92. su počele. Već počinjalo, tako da. U Sarajevu je u travnju već počelo, a u Prijedoru je zapravo 30. maja počelo. Tako da mi je ovaj... I, jeste se okupili opet onda? Mi smo... Pa ja više zapravo nisam. Moji su roditelji i brat završili u Njemačkoj i još uvijek... Tata, nažalost, više nije živ, ali... Moja mama i brat žive u Njemačkoj. Ja im se nisam nikad pridružila. Ja sam ostala raditi najprije s izbjeglicama, a onda evo tako, put me odveo. U svakom slučaju cijelo vrijeme sam zapravo u zajednici, u civilnom društvu. To je nekako i to moje, se odredilo moje krajnje. U karijernom smislu, eto, za cijeli život praktički? Moje opredjeljenje. Pa je, da. Mi smo bili smješteni u Zagrebu. Ja sam zapravo bila vrlo ugodno smještena. Moja tetka je imala stan u Zagrebu i tamo živjela. Međutim, nekako nije mi se to... nisam se nekako dobro mirila ni s tom ulogom žrtve, ni nekako mi se činilo trebam nešto poduzeti. Bio je brat sa mnom i tako. Ja sam se prijavila volontirati u izbjegličkom centru. Otišla sam u Varaždin i tamo sam volontirala sa grupama međunarodnih volontera koji su dolazili doista iz cijelo, primarno Evrope, ali imali smo nešto iz cijelog svijeta i koji su u to vrijeme dolazili izbjeglicama pomagati. I onda zapravo shvatite koja je snaga te vrste solidarnosti kad vam dođe netko koji nije povezan s vašom situacijom, ne zna ništa, dođe iz Njemačke, iz nekog svog komfora i sjede s vama i zapravo vas pita što vam se dogodilo. I vi to nekome ispričate. Prosvjetljujete ga. I to je, ne nego netko vas hoće slušati, znate. Jer vi u tom trenutku ljudi, uglavnom, u onom našem onda trenutku, pa i u Hrvatskoj, ljudi su već bili jako opterećeni i zasićeni ratom. I ne žele više o tome zapravo niti razgovarati. A i ovi koji dolaze, mnogi dolaze kao birokrate, pro forme, vas pitaju upravo i niti slušaju što im govorite. Upravo tako. Zato kažem, nisu svi došli s pravom empatijom. Recimo, kad gledate Angelinu Jolie kako ide po tim afričkim zemljama i sluša izbjeglice i sirotinju, pa joj suza krene, ona je odlična glumica, ali ne vjerujem da plače da bi se predstavila svijetu kao empatična, nego da uistinu to doživljava. Pa, međutim, imate tih birokrata, kako ih Sanja naziva, otvrdle i prejedene pripadnike koji dolaze pro forme tamo da pokupe svoju dnevnicu i dobro se najdu, napiju, malo prošeću po zraku, vide kako je nekima teže i onda se osjećaju bolje jer oni nisu među njima. I vrate se kući sa nekom mirnom savješću jer su kao obavili nekakav, ne znam, humanitarnu neku misiju. Su. Pa eto, upravo ta funkcija volontera, ljudi koji su tamo dakle, dolaze svojom voljom i nisu najčešće nešto ni donijeli humanitarnu pomoć. Nije to uopće zapravo bila bit, nego je bit bila to da vi nekoga saslušate. I da vi nekome ko dolazi sad za vas iz civilizacije, jer vi ste trenutno izašli iz crnog mraka, vi ste izašli iz crnog mraka, bez obzira što ste mislili da to nikad nije moguće i da se tako što ne može dogoditi. Vi ste izašli iz filma koji ste do nedavno gledali, razumijete? Mi smo samo to gledali na filmovima i nismo vjerovali da se to nama može dogoditi. I vi izađete u civilizaciju
I onda vam zapravo treba neko ko će to čuti, što se vama dogodilo. I to je već prvi vrlo važan korak u nekom procesu izlječenja ili pozicioniranja vas u nekom normalnom životu sutra. I ja sam tad shvatila zapravo koja je to snaga. I nekako sam se opredijelila za to. I to mi je... Evo, imala sam sreću da me i profesionalno put odvede. I sada ste predsjednica Evropskog volonterskog centra, koji okuplja koliko 60-ak organizacija po Evropi. Da, preko 60 organizacija po Evropi. To su uglavnom organizacije koje se bave razvojem volonterstva u svojim zemljama. Neke od njih su mreže već same, tako da okupljaju također veliki broj lokalnih organizacija. Mm-hmm. Tako da mi dosežemo jedan veliki broj u stvari organizacija. U Osijek ste došli? 2001. godine smo mi došli u ovaj kraj. Nismo odmah živjeli u Osijeku, ali ja sam odmah se uključila vrlo brzo volontirati. Kasnije sam počela raditi u Centru za mirne nasilje i ljudska prava. I osnovali ste volontarski centar? I onda smo odatle da osnovali volontarski prije centar. 15. Prije 15 godina. Evo, ove godine obilježavamo 15. I danas zapošljavate 9 ljudi tamo? Danas zapošljavamo 9 ljudi. To su sad već brojni projekti koji su donekle izašli možda iz okvira samo onog što bi tradicionalno shvatili što bi volonterski centri radili, makar i ne toliko jer u Evropi volonterski centri su sve važniji i zapravo rade jedan široki, široku lepezu da. Aktivnosti. Vi živite u stvari od toga, od svog volontiranja. Vi ste svoje volontiranje u stvari uspjeli pretvoriti u svoju profesiju. Pa ja sad profesionalno vodim organizaciju. To ne znaš da ja ne volontiram u nekim drugim aspektima ovo u životu. U evropskoj organizaciji volontirate? U evropskoj organizaciji, pa ne znam da li mogu reći da volontiram, ali ne dobijam nikakvu naknadu za to što radim, nego to radim kao dio mog posla. Evo, pa sad nemam nikakvu naknadu. Ali plaću koju imate i koju osiguravate za ostalih, koliko, 8 zaposlenih, jel? Vas ukupno 9, iz kojih izvora to osiguravate? Pa uglavnom se radi o projektima Europske unije, sada u najvećoj mjeri. Nešto, jedan dio dobijemo od ministarstva, iako je to stvarno postalo nekako teško za osloniti se. Nekontinuirano je i dosta se s tim sad morate mučimo. Pisati projekte, ispunjavati i dio, da, naravno. I to nama, taj dio nije upitan i problematičan. Mi se i zalažemo i to zagovaramo. A je li to prebirokratizirano? Apsolutno. Pogotovo evropski fondovi su kod nas, naša inačica primjene. A mi smo ih dodatno još iskomplicirali. Da. Evropski fondova su daleko, daleko prebjeg. Smo htjeli biti veći sveci od pape, jel? Pa mi smo htjeli biti, dio je tu zahtjeva Evropske unije. Mora se opravdati tolika zaposlenost u državnoj upravi, ne? Pa to je, ali znate, mi isto moramo našu povjerenje opravdati razinom korupcije, percepcijom korupcije u zemlji i tako dalje. Tako da dio je toga zahtjev Europske unije, a dio smo mi, naravno, zakomplicirali. Ali u ovom trenutku to je doista kontraproduktivno, zato što mi se čini da puno više sredstava ulažemo u kontrolu nego što je zapravo rizik, potencijalni rizik koji bi imali da tu kontrolu zapravo oslobodimo, takve rigidnosti. Pada mi na pamet sad jedan profesor doktor koji je dobio sve pohvale za nekakve projekte koje su mu financirani iz Europske unije i iz nekih ministarstava. I onda kad je izašao za govornicu, svi su očekivali da će se on zahvaliti sad na tim novcima koje je uspio dobiti. A on je počeo kritizirati sve birokratske zahtjeve koje mora ispuniti i da su oni toliki da im je to postalo najveće opterećenje, puno veće od sadržaja projekta za koje su dobili novce. Da se oni ne stignu više baviti tim općedruštvenim korisnim projektom. Koliko se moraju baviti birokratskim zahtjevima oko opravdavanja utroška tih novaca da za svaku olovku ili ne znam, spajalicu moraju pisati posebna opravdanja, provoditi natječaje, organizirati sve u nekim rokovima, da su oni jednostavno postali robovi birokracije koja traži opravdanje za svaku sitnicu u tim projektima. I onda sam negdje vidio da u inozemstvu se države tako pobrinu za te svoje hiperintelektualce, genijalce koji rade opće društvene, korisne opće društvene projekte, da im svu brigu oko zadovoljavanja formalnih uvjeta za te projekte prebace na nekakve državne agencije
kako bi njih oslobodili svega toga da se mogu apsolutno posvetiti 100% svog vremena samo sadržaju projekta, a da uopće ne moraju brinuti o ovom drugom. Kako mi uopće možemo parirati onda tako? Pa teško, teško. Mi smo stvarno, to postaje veliki problem i mi puno unutar civilnog društva o tome razgovaramo. Upravo planiramo uskoro neki okrugli stol tu u Osijeku na tu temu. Najbrži prst, naime, jesmo li zapravo izgubili potencijale civilnog društva upravo na ovaj način. Ja sam duboko uvjerena da ovim načinom mi daleko smanjujemo utjecaj koji bi ovi fondovi mogli proizvesti u zajednicama, ali upravo toliko je podređeno administrativnim, vrlo rigidnim administrativnim procedurama da vam zapravo ovo što ste vi rekli uzme toliko energije, a utjecaj na kraju više nikome nije važan. To bi nama trebalo biti važno, na Evropskoj uniji. Nama treba biti važno što mi sa sredstvima koje dobijemo zapravo proizvedemo. A drugi problem je što smo jako fokusirani na infrastrukturu, što je u redu. Mi trebamo iskoristiti sva moguća sredstva. Infrastruktura je jako važna za ono kako se mi osjećamo gdje živimo. Ali bez takozvanih ovih mekih vještina društvenih, bez ovog softvera, a to smo mi, to su naši odnosi, to je društvena pravednost, to je društvena uključenost. To je ono što civilno društvo u Hrvatskoj nosi. Da. Bez toga nam ništa infrastruktura neće značiti. Baš sam si podvukao vrijednosti koje zastupa Europski volonterski centar. O svakoj bismo mogli raspravljati. Mm-hmm. To su upravo vrijednosti koje gubimo. Evo, u dosadašnjem dijelu emisije smo upravo o tome razgovarali. Solidarnost, humanost, nenasilje, uvažavanje različitosti, suradnja, odgovornost, transparentnost, ekonomičnost, samostalnost i neovisnost. Sve te vrijednosti bile su prije 3, 4, 5 ili 10 godina puno cijenjenije nego danas i puno poštovanije nego danas. Pa jesu, pogotovo mislim, dosta tih vrijednosti, ja mogu najviše govoriti iz vizure civilnog društva, mi smo se doista trudili afirmirati ih. I u vrijeme predpristupno vrijeme Europskoj uniji, onda su i institucije bile puno primčljivije za taj narativ i nekako su ga dosta usvojili. Mi smo u nekim trenucima doista bili onako sretni kad taj narativ dobijemo natrag od institucije, jer se činilo da to su usvojili. U to vrijeme smo uspjeli uspostaviti neke mehanizme suradnje koji danas postoje, ali su jako marginalizirani. Dakle, nakon našeg ulaska u Europsku uniju, nažalost, stvari su u tom smislu vrijednosnom, afirmativnom po ove vrijednosti zapravo krenule nizbrdo. Mi još uvijek imamo određene postavke koje smo tad postavili, ali su jako marginalizirani. Utjecaj civilnog društva je trenutno doista minoran. Od kad? Pa mislim negdje od 2015. zapravo u radikalnim smislu. Da. Otkud su se pojavile izbjeglice? Otkud je ministar Hasanbegović preuzeo ministarstvo? Da, nisam sigurna da su izbjeglice imale s tim veze u Hrvatskoj, mislim ne. Pa nego ove posebno s nekakvom lijevom oznakom potpuno lišio bilo kakvih financijskih sredstava i ostavio ih da usahnu praktički. Da, to je jedna ideja bila koja je smatrala da se štednja postiže tako da se udrugama ukinu sredstva, to je s jedne strane. S druge strane, naravno, ukinete sredstva udrugama, ušutkali ste jedan dio javnosti. To je bila otprilike ta, ja bih rekla da je to bila ta platforma, koja je dolaskom druge vlade nešto ublažena. Sredstva su smanjena, ali nisu ukinuta, ali ja ne mislim da je sve o sredstvima. Mislim, naravno da je važno i nije dovoljno, ali mogućnost da ostvarite neku vrstu strukturiranog dijaloga, da dozvolite civilnom društvu da tu silu iskustva, neprocjenjivog iskustva u zajednici, koju većina naših političara, nažalost, nema, da to mudro iskoristite za formiranje politika koje će ovo društvo voditi naprijed, e, to mi, nažalost, nikako još nismo. Jeste frustrirani zbog tog neuvažavanja? Pa sigurno da.
A nailazite li vani na veće razumijevanje nego kod nas? Ili makar na nekakav prijem s više obzira? Jesu li vani uglađeniji prema vama koji je pripadnicama civilnog društva? Ako govorimo o institucijama Evropske unije, oni također imaju neke mehanizme i u nekom možda ipak višem stupnju se uvažava položaj civilnog društva, iako po meni to isto veliki prostor. A ako govorimo o pojedinačnim zemljama, to je ovo što mogu od kolega čuti, naravno da je razlika između sjeverne Evrope i zapadne Evrope i ove naše jugoistočne Evrope, gdje je demokracija još očito vrlo na vrlo klimavim nogama, ako tako mogu reći. Pa onda ni civilno društvo, jer je ono koje uglavnom zagovara, barem ovaj dio kojem ja pripadam, zagovara demokratske procese, onda u tom smislu je marginalizirano. Međutim, u zemljama zapadne Evrope radi se uglavnom o razvijenim zemljama. Civilno društvo ima vrlo jasnu ulogu, ima nekoliko uloga. Jedna od njih jest ova da osigurava demokraciju, transparentnost. Jedna je svakako da pomogne u pružanju socijalnih usluga u zajednici. Da bude podrška marginaliziranima, isključenima, da pomogne u postizanju socijalne ravnopravnosti, ali to govorimo o zemljama kojima je to program. Kako je u Turskoj? Što ste radili u Turskoj? Bila sam u Turskoj jednoj konferenciji koja je bila posvećena upravo zakonskom okviru vezano za volontiranje. Oni su sad nekako bili u tom procesu. Međutim, pogodila sam se baš bila u trenutku kad je počela ova eskalacija sukoba. Uh-huh. To je bilo negdje, mislim da je bio 10. mjesec, sad se više ne sjećam, prošle godine. Pa je malo onako vidjelo se da je situacija napeta. Pa moj zaključak je naravno da svugdje, bez obzira na službenu politiku, imate ljude s kojima vrijedi razgovarati, koje treba podržati. Ja sam tamo susrela brojne predstavnike organizacija civilnog društva koji kao prvo imaju silnu volju i motivaciju biti dio Europske unije. Oni to žele i vide to kao ali nešto što je njihov cilj. Ali nisu nositelji vladajuće politike. Da. Nisu, a i nositelj vladajuće politike je želio uvesti Tursku u članstvo Europske unije, ali nije želio ispuniti zahtjeve, tako je, kriterije. Meni se čini da je tu i Evropa, tu su isto dvije strane bile potrebne, tako da taj dijalog očito nije išao u nekom smjeru koji bi bio uključujući. Ja se nadam da će se u budućnost pronaći način da se taj dijalog obnovi, jer kažem, evo, srela sam ljude koji doista žele biti dio tog procesa, mlade ljude koji pomjeraju stvari na bolje. Sjetio sam se upravo primjera odnosa prema ženama, recimo. Evo, Europska komisija je danas baš predstavila svoju strategiju za ravnopravnost žena i muškaraca u Europi. Da. Tu se, naravno, Europska komisija hvali da je najnaprednija u svijetu po rodnoj ravnopravnosti, no da rodno uvjetovano nasilje i stereotipi postoje i dalje, da svaka treća žena u Europskoj uniji je žrtva fizičkog i ili seksualnog nasilja. Fakultete završava više žena nego muškaraca, ali opet one čine samo 8% direktora velikih europskih poduzeća. Premda ih ima više visoko obrazovanih nego muškaraca. I to su nekakvi pokazatelji da još uvijek nismo u situaciji da možemo reći da su žene i muškarci ravnopravni u Europskoj uniji. Ali kako je opća situacija u Turskoj onda s te strane? Pa ja ne mogu reći da sam poznavateljica puno prilika. Doista bila sam vrlo, vrlo kratko. Iz nekog generalnog, odnosno zaključka ili općeg znanja, oni su patrijarhalnije društvo od nas, pa u tom smislu sigurno da su i prava žena vjerojatno na nižoj razini nego kod nas. Mi smo još uvijek isto, ja bih rekla, dosta patrijarhalno društvo, da, i borimo se sa puno... U Osječkom volontarskom centru je više žena nego muškaraca, je li? Je, ali to vam je općenito u civilnom društvu, pogotovo u pomagačkim zanimanjima. Nije, što nije vi uopće mislite o toj ravnopravnosti? U stvari, ponekad se nameće ravnopravnost ženama. Morate se politički aktivirati. Ne znam, moderno je da neka politička stranka kaže na našim listama će biti najmanje 40% žena, recimo. A žene po prirodi stvari imaju puno veći angažman u obitelji,
nego muškarci. Nije to samo zaostavština tradicije ili ne znam čega, nego žena je jednostavno prirodna ta koja rađa, koja je trudna, koja rađa i koja je usmjerena na svoje dijete u njegovom nekom prvom prvoj životnoj dobi. Ne mogu ja dojiti svoje dijete, morate vi. Dakle, kad to radite i kad ste u takvom stanju, ne možete se posvetiti opće društvenim poslovima i voditi politiku. Premda smo vidjeli, pa i naša zastupnica Biljana Borzan je nosila svoje dijete u Europarlament pa izlazila da ga podoji kada je bilo potrebno. A sjećam se, recimo, Vesna Škare-Ožbolt je radila kod predsjednika Tuđmana pa mu je rekla da je ostala u drugom stanju. On je pitao, jao, kad ćeš se vratiti? Vratit ću se. Ja kaže, šta, za mjesec i pol dana nešto. I kako se porodila, vrlo brzo se vratila u ured i nastavila raditi. Ali nije to, mislim, to nije pravilo, to je iznimka. Ma, ja mislim da možemo u svemu biti ravnopravni osim u onome što ne možemo. Kako bi ga to je biološka razlika, ovo što ste vi sad naveli. Ja znam brojne primjere onih koji su se mogle vrlo brzo angažirati bez obzira na činjenicu da su bile u drugom stanju i rodile, mogle vrlo brzo angažirati. Pitanje je podrške koju mi kao društvo osiguravamo da se to dogodi. Ali problem je čak ovim strankama koje su taj cenzus uvele za žene na izbornim listama. Problem je kako da uopće pronađu toliko zainteresiranih žena za to. Ja ne razumijem zašto je to problem, moram priznati. Ja nisam patrijarharan, niti zaostao, ali sam čitao recimo da se ženski mozak mijenja u trenutku kad žena ostane trudna. Da se neke stvari mijenjaju u mozgu i karakter se mijenja. Odjednom joj dijete postaje najvažnije na svijetu. I normalno kad je osobi dijete najvažnije na svijetu, da ne može biti tako važna javna djelatnost. Kao što govorimo o nekom, čak i da je to tako, kako vi kažete, u nekim slučajevima. Mislim, to je nešto kratkotrajno. Puno kratkotrajnije od svega ostalog. Ja ne vidim da bi to trebao biti problem, a ja doista ne razumijem zašto je političkim strankama problem popuniti kvotu. Pa zato što nema dovoljno žena koja se zainteresirana za tako. Ja u to ne vjerujem. Evo, ja moram priznati da u to ne vjerujem. Ima toliko pametnih, angažiranih žena i ja sam stvarno razočarana kad vidim bilo koju političku stranku ako drže konferencije za tisak i tamo jedva jedna žena. Ako. Ste vi razmišljali o vlastitom političkom angažmanu? Pa ja sam, kako bih rekla, ja sam jako društveno angažirana. Politički sam jedino bila na listi za europske izbore, ali tu sam bila pozvana kao neko ko je zapravo u civilnom društvu i upravo neko ko može artikulirati značaj Europske unije civilnog društva. Nisam nikad bila u političkoj stranci, tako da nisam se bavila političkim angažmanom. Ne znam što će budućnost donijeti, to ćemo vidjeti, ali moje opredjeljenje je društveni angažman i boljitak zajednice u kojoj ja živim. A za mene moja zajednica je i ovaj grad, ali je i ova zemlja, a Boga mi je Europa i svijet. Evo. Tako da sve pitanje naravno što doživljavate. Imate dvojno državljanstvo? Imam. Ne s namjerom s kojom neki imaju. To je prirodno. Namjer, da, evo tako. Prirodno. Dobro, ićemo na PP, a onda ćemo na brzinu, jer će nam ostati još nekih 5-6 minuta, prokomentirati jučerašnju izjavu Biskupske konferencije Justicije et Pax kojom su kritizirali odluku Ustavnog suda o jednakom pravu istospolnih partnera na udomljavanje i usvajanje djece. I evo, je li to danas ili jučer bilo da je vlada odbila po toj odluci Ustavnog suda promijeniti zakon o udomiteljstvu i tu odluku Ustavnog suda eksplicite uvrstiti u zakon. Naravno, sve treba promatrati u svjetlu nadolazećih izbora. Prvo u HDZ-u, a onda i za Sabor Republike Hrvatske. Ostaće nam taman toliko vremena evo, da to prokomentiramo. I zanima me još jedna stvar oko tih migranata, ali to ćemo na samom kraju. Pepe. Tvrtka Kanan je vodeći proizvođač snack proizvoda u Hrvatskoj. Proizvodni program čine krumpirov čips,
stiksi, razne vrste flipsa, kokice i peleti. Respektabilan proizvodni proces, kvalitetni proizvodi i povoljne cijene rezultat su vodeće pozicije u proizvodnji čipsa i flipsa na hrvatskom tržištu. Vaš Kanan. Kada je toliko dobrih stvari pred vama, nije se lako odlučiti. A kada je tu još i financiranje 50-50 uz 0% kamate i sjajne pogodnosti, poput 4 godine jamstva i redovnog održavanja, bez troška registracije i osiguranja, najbolje je prepustiti se onom divnom osjećaju da s Mercedes-Benz vozilima ne možete pogriješiti. All Star 2019. Postanite član najboljeg tima. Ej, šogore, šogore, ne idemo na more, jer proljetni sajam počinje. 27. Osječki proljetni sajam i 21. Obrtnički sajam. Pokrovitelji, Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta, Osječko-baranjska županija, Grad Osijek, Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Osijek, Hrvatska obrtnička komora, Obrtnička komora Osječko-baranjske županije. Posjetite nas od 6. do 8. ožujka na Pampasu. Dakle, jučer smo čuli profesore Vladimira Dugalića i Nenada Hlača, koji su kao članovi Justicije et Pax Hrvatske biskupske konferencije kritizirali odluku Ustavnog suda, čak mi su upotrijebili izraz nedopustivo. Da je to kontra hrvatske kulture, kontra hrvatske tradicije, da se dopušta udomljavanje djece u istospolnim obiteljima, to čak za njih nije ni obitelj ili makar ne klasična. Vrlo su oprezno sastavili izjavu i evo, konstatirali su da je ta odluka donesena pod snažnim utjecem europskih strujanja, pravnih tendencija neoliberalnih svjetonazora koji mijenjaju nacionalne poglede na društvenu zbilju i na našu vlastitu tradiciju, kulturu i na suverenost država u nacionalnim pravnim okvirima. Kako se vi odnosite prema tim standardima koje očito uvodimo iz zapadnog svijeta? Neću sad namjerno reći proliberalnog ili kakvog, ali ta pravila nam dolaze. Evo, lani preklani smo donijeli zakon o registriranom partnerstvu u kojem smo praktički izjednačili prava istospolnih partnera sa bračnim partnerima. I evo, sad im Ustavni sud daje i pravo na udomljavanje. Pa moj odnos je prema tome kao prema civilizacijskom dosegu zaštite ljudskih prava. Zašto bi civilizacijski doseg, sad parafraziram moga suparnika u jednoj drugoj emisiji gdje smo o tom raspravljali, zašto bi taj civilizacijski doseg bio nešto progresivno, a standardi, tradicije i kulture bili nešto regresivno? Pa u konkretnom slučaju, dakle, mi smo uopće ljudska prava počeli razumijevati tako što smo počeli otkrivati različite identitete, naše različitosti i našu elastičnost kao društvo da ih priznamo i da im damo pravo da žive u miru i u jednakopravnost sa svima ostalima. To se, dakle, na vrlo različite situacije može odnositi. U ovom konkretnom slučaju govorimo o ljudima koji zapravo su, dakle, ostvaruju homoseksualne partnere, tako, životne zajednice. Time što ćemo mi reći da to ne postoji, ne znači da to ne postoji, nego bismo valjda trebali imati ljude koji će nesretni i ugnjetavani živjeti pored nas, nemogućnost da afirmiraju ljubav, koja sama po sebi je jedan univerzalan pojam. I u tom smislu ja doista ne vidim kako ja mogu biti sretna pored nekog drugog nesretnog živog bića. Tako da ja mislim da je to se u ovom konkretnom slučaju ne odnosi samo na ovu manjinu u društvu, nego kad govorimo uopće o različitim manjinama u društvu,
koji su zbog pripadnosti ovome ili onome kroz povijest patili, nekad vrlo otvoreno bili šikanirani i čak istrebljivani. Devet vrlo je već. Ajmo samo kratko. Dakle, ja to doživljam kao doista doseg nas kao društvo da priznamo da. I prepoznamo različitosti. I Papa pokazuje duboko razumijevanje prema manjinama, pa i seksualnim manjinama. Da. Mislite li da je registracija životnog partnerstva i ovakva evolucija, da im se daje ova prava udomiteljstva, izraz približavanja izvornim kršćanskim vrijednostima ili ovo što Justitia et Pax govori da im se to ne bi trebalo omogućiti? Ja mislim da je vidjeti čovjeka i priznati čovjeka onaj kakav on je, ukoliko nije, naravno, ne govorimo o ponašanjima ljudi koji su štetni po društvu, nego govorimo o čovjeku kakav on je. Samo rečenicu, dvije. Doista je izvorna da. Vrijednost. Kršanska. Bila ona kršćanska ili dolazila iz neke druge zapravo originalno religijske Islam vrijednosti. Je tu. Jedna, u jednakom odnosu. I evo ovo, zašto je vlada odbila uvrstiti standarde Ustavnog suda iz ove odluke u promjene zakona o udomiteljstvu, što je Glas predlagao Saboru? To, nažalost, vjerojatno ima sad veze s trenutnom političkom situacijom. Ja mislim da je odluka suda u tom smislu bila vrlo jasna. Naš je zakon o nediskriminaciji je vrlo jasan. Je li ta odluka vladina populistička ili konformistička, kako se ne bi zamirila desnom biračkom tijelu uoči nadolazećih izbora? Pa kažem, u svjetlu toga vjerojatno je ta odluka upravo da se ne zamiri tom dijelu glasača. Ja nisam sigurna je li tako duboke vrijednosne, tako duboka vrijednosna ljudska pitanja treba donositi kalkulirajući sa glasovima. Da. Da, meni se ne čini da je to... No. Nešto što je dobro, čak mi se čini da je vrlo štetno i stalno nam se to događa. To je važno pitanje. Ja ne mislim da mi o društvu o tome ne trebamo govoriti. Očuvanje vlasti. Isto kao što, mislim, jako mi je važno da ovo kažem. Isto kao što mislim da jako smo polarizirali društvo i vrlo često zauzimamo stavove isključivo na temelju pripadnosti određenoj grupi kojoj mi mislimo i pripadamo, ne na temelju neke određene teme. I često smo čak onaj suprotni glas koji se javi proglasiti odmah krajnjim i radikaliziranim i tako. Ja mislim da je prostor dijaloga puno širi, da je puno manje ljudi koji stoje na krajnjim granicama, odnosno marginama. I da je u ovom konkretnoj situaciji, mislim, moramo razgovarati o tome. Čujem da vi ću izreći. Evo. Ništa, hvala lijepa. Hvala vama na pozivu. Da zaključimo, opstanak na vlasti i očuvanje političke moći uvijek bilo najstarije. Nažalost, izgleda. Hvala na sudjelovanju. Hvala vama laku na noć, pozivu. Laku noć, doviđenja. Završavamo. Bog.